Ljudsko tijelo samo po sebi radi razne transformacije. Od rasta do starenja, od bolesti do zdravlja. Mogu li se ozljede, deformacije ili bolesti izliječiti, ispraviti radom na tijelu? Bezbroj tehnika, od uboda iglom do kompliciranih kirurških zahvata, koje ponekad podrazumijevaju ugradnju umjetnih dijelova tijela. No, drevna znanja kriju i neke tajne o nekim mnogo blažim oblicima liječenja, poput masaža, hiropraktike, osteopatije, akupresure, refleksoterapije. I dok se neke, poput hiropraktike, bave ispravljanjem ograničenih nepravilnosti na tijelu, dotle se druge, poput masaža šijacu, bave tretmanom čitavog tijela i organizma. Sve se te tehnike obavljaju isključivo rukama i prstima, bez korištenja medicinskih pomagala. U kojoj se mjeri oboljeloj osobi može pomoći samo rukama? Možemo li izliječiti same sebe? Možemo li prihvatiti da su um i tijelo jedno, a ne dvije zasebne cjeline? Odgovori stižu s ruba znanosti. Dobro večer. Gospodin Vjeko Bolkovac je majstor hiropraktike i osteopatije, koliko ja znam, već više desetak godina i desetak sati dnevno. Gospodin Zlatko Pejić, makrobiotički zdravstveni savjetnik iz Makronova centra, gdje se obavljaju mnoge tehnike rada na tijelu. Pa gospodin Pejić, za početak, koje uopće postoje vrste intervencija na tijelu, a postoje tu još cijeli niz pitanja? Da, zaista nezgodno pitanje. Ima ih bezbroj. Svaka kultura, i gledajući kroz povijest civilizacija, vidjet ćemo da je imala određenu manipulativnu tehniku kojom se radi na tijelu, podrazumijevajući tijelo kao jedno informacijono područje i sa intervencijom na pojedinom dijelu tijela može se utjecati ne samo na tom zadatom odsječku, nego isto tako utjecati i na drugi kraj tijela. Tehnike koje se najpopularnije u posljednje vrijeme su kao šijacu tehnika, zatim refleksoterapija, kiropraksa, osteopatija, pa niz drugih metoda koje su nama možda manje poznate, a dolaze iz određenih mikrokultura, tajlandske masaže, zatim neuromuskularne terapije itd. itd. Postoji ponešto što bi moglo povezati sve te tehnike, dakle činjenica je da se radi na tijelu. Tijelo se podrazumijeva zaista kao jedan medij koji je zahvalan za intervenciju, a ono što ih razlikuje, razlikuje ih upravo mogućnost uvida u procese. Dakle, na koji način se odvija i vodi informacija kroz samo tijelo. Stoga u Kini ćemo vidjeti da njihova izvorna poimanje tijela je splet energetskih meridijana ili tokova energije preko kojih se može intervenirati na tijelo. U refleksoterapiji vidjet ćemo da se to relativno locira intervencija na dlanove ili na stopala i preko receptora, to jest informacija koje se skupljaju na vrhu receptora, utječe se na rad organa kao svojevrsni daljinski upravljač. Postoje manje ugodne ili neugodne masaže ili intervencije na tijelu. One imaju za cilj da potaknu ili dublje nakupljen stres koji opstruira funkciju organizma ili pojedinih organa, ili je pak to gotovo van tjelesna intervencija, nešto slično bioenergoterapiji ili nešto tako, kao što i u Kini postoji takozvani Wai Chi ili vanjski utjecaj energijom, koji u stvari jeste djelovanje na tijelo, ali se podrazumijeva tijelo kao čista energija. Ono što danas se nevjerojatno objedinjuje, a to je spoznaja drevne Kine i suvremene fizike, gdje jedni i drugi nalaze se na pojmu energije, fizičari na razini subatomskih čestica koje su određenom koherencijom, silom grupirane i stvorile ovo naše tijelo, dok Kinezi znaju što je taj faktor koherencije, oni ga nazivaju chi ili u Indiji nazivaju prana. Rekli ste da zapravo sve te tehnike u temelju imaju nekakvu istu postavku. Sad smo čuli tu cijeli niz različitih. Da. Pa ono što se vjerojatno dešavalo, ako gledamo kroz povijest, u osnovi uvijek bila ideja energije. Ja? No kako su civilizacije prolazile različita iskustva, onda ulazilo se u razdoblja pod utjecajem crkve ili razdoblja pod utjecajem tek rastuće znanosti, pa se taj pojam energija pomalo micao u stranu. Ja? Dakle, mi ćemo reći da alkemičari zapada su isto tako znali da je tijelo vid energetskog fenomena, ja? I pristupali su njemu na taj način, isto kao i Kinezi, isto kao i Japanci.
No ono što je zapadna civilizacija iskusila, to je nemogućnost da se u nekim povijesnim razdobljima izrazi otvoreno i jasno, onda je i to znanje, ta spoznaja bila potisnuta duboko u zaborav, željeni zaborav, jer ste inače mogli završiti na lomači. Dakle, danas otvoreno govorimo o stvarima koje se eto prije nekoliko tisuća godina znale. Stoga sve intervencije na tijelu negdje, ako ne počinju od energije, one i završavaju na energiji. Gospodine Bolkovac, vi se bavite hiropraktikom. U našem jednom razgovoru uopće mislili, rekli se, treba razlikovati hiropraktiku i kiropraktiku, makar sam mislio da je to isto. Međutim, ta jedna slova ipak čini nekakvu razliku. Ne, mislim, prvo smo se bavili terminologijom kiropraktike, hiropraktije. Međutim, hiropraktika datira od Hipokrata, stara je drevna vještina koja se strogo bavi manipulacijom što koštanih, što mišićnih, što vezno živčanih i protočnih segmenata. Znači, hiropraktika kao takva dolazi od stare riječi hiros, starogrčkog, dok je moderan vid grčko-latinskog uzeo kiros kao temu, odnosno Amerikanci su ju uzeli 1895. godine u Ajovi, gdje je Daniel David Palmer sa svojim učenicima počeo raditi, pokušavati raditi i stvorio je kiropraksu na američki način. Međutim, sama razlika u tehnikama je što jedan hiropraktičar osteopat mora biti maser, psiholog, kiropraktičar, hiropraktičar, osteopat, baviti se šijacom, baviti se akupresurom i svim postojećim drevnim tehnikama koje upravo čine ono što je gospodin Pejić rekao malo prije, da ja ne bi ponavljao, vratiti organizmu i energetski i mehanički sliv svih tih tjelesnih događanja. Dobro, neće, ovaj pojam osteopatija koje spominje... Osteopatija je u biti znanost o kostima, međutim, osteopatija je i tehnika koju su Englezi 1912. godine pandam kiropraksi napravili, otvorili su škole, fakultete i tako dalje. Međutim, sama osteopatija bavi se patologijom kostiju, zglobova, mišića i svih ostalih vezivnih, živčanih i svih ostalih sistema u organizmu. Dobro, eto, kad sam prvi put čuo za tehnika rada na tijelu, stalno se pojavljivala ta jedna riječ koju zapravo nikako nisam mogao zapamtiti, sad mogu, evo, šijacu. Time se bave naredne minute. Šijacu je drevni istočnjački oblik rada na tijelu koji je vrlo jednostavan i praktičan, a za osobu koja prima tretman izuzetno je učinkovit. Šijacu znači, dakle, najjednostavnije prevedeno, znači pritisak palce. Dakle, sam šijacu se zasniva na snazi dodira i pritiska. Pritisak u tretmanu se osim palcem daje dlanom, prstima, podlaticom, laktom, može i koljenima, koljenom, stopalima. U svakom slučaju, pritisak provocira u tijelu, dakle, niz reakcija koje mijenjaju postojeće stanje tijela. Pretpostavka na kojoj se šijacu zasniva je da je cijeli svijet jedan oblik energije. Ljudsko biće kao dio toga svijeta dio je i te ukupne energije. Energija našim tijelom prolazi kroz te putove energetske koji se obično zovu meridijani, dakle na našoj zapadnoj literaturi te naziv meridijana. A na meridijanu postaje pojedine točke gdje se ta cirkulirajuća energija snažnije skuplja. Preko tih točaka se vrži izmjena energije između, ako se radi o čovjeku, između, dakle, tijela čovjeka i njegove okoline. Šijacu tretman uvažava postojanje energetskih putova. Terapeut detektira mjesto na tijelu koje se nalazi u energetskom disbalansu. Pokušava se naći mjesto u tijelu, bilo na meridijanu, bilo na nekoj točki, bilo u nekom području koje, u kojem postoji nedostatak, manjak energije i, i neko mjesto koje je istaknuto, koje, u kojem postoji na neki način višak energije, gdje je energija locirana, dakle usmjerena. I sad cijeli tretman se sastoji u pokušaju reorganizacije energetskog tjelesnog polja.
dakle i stvaranja balansa, stvaranja ravnoteže. Dakle, tretmanom se pokušava ono energija usmjeriti, dakle, u područje gdje postoji manjak, a iz područja gdje postoji višak energije, dakle, preusmjeriti taj tok. Energetski se disbalans može manifestirati na mnogo načina, poput boli ili različitim promjenama na koži. Ovakvom energetskom reorganizacijom obnavljaju se aktivnosti pojedinih organa i organskih sustava koji dolaze u međusobnu energetsku ravnotežu. Shiatsu tretman, dakle, ima taj energetski pristup tijelu, dakle, cijelo tijelo je također, dakle, kao cjelina, ima svoje energetsko polje i radom na pojedinom dijelu mi stupamo u kontakt sa svim energetskim sistemom cijelog tijela. Tako da pritisak na pojedinom dijelu tijela se prenosi preko meridijana, preko cubotočke, točke dakle na tom meridijanu i preko živaca autonom nervnog sustava do samog organa. Naše misli i emocije također su određeni oblici energije, a njihov se disbalans može manifestirati određenim poremećajima. Svaki shiatsu terapeut naglasit će važnost pozitivnog životnog stava kao važnog čimbenika energetskog sklada našeg tijela i okoline. Evo, gospodine Peću, prije ste spominjali refleksovu terapiju. Bilo je više ljudi koji su mi objašnjavali kako je zdravo hodat bos po travi, onda se bockaju nekakve zone u prstićima, su valjda žlijezde na tabanima. Kako refleksoterapija u stvari radi? To je očito način da čovjek i sam sebi pomogne, ako zna. Naravno, nije što i u kojoj mjeri zapravo se može nekakva stvar izliječiti. Drugim riječima, je to samo pomoć privremena, nešto na glavobolja, pa tableta za liječenje glavobolje ili uzroci se mogu ukloniti? Ako polazimo od nekih činjenica koje su opće prihvaćene da je tijelo inteligentno, tako da tijelo ne možemo smatrati neznalicom. Mi samo tijelo možda maltretiramo tako da ga dovedemo u krizna stanja. Ono što tijelu godi, a to možete eksperimentirati kod male djece, uhvatite stopalo. Svako dijete apsolutno obožava da ga se dira po stopalu. No ako se vratimo negdje par tisuća godina unazad, vidjet ćemo i da stari Egipat ima refleksoterapiju. Da li zbog načina kako se prikaz radio slikovni, interesantno, njihova tehnika je nešto drugačija nego što se prikazivalo u Kini, iako se radilo o istom stopalu. Naime, terapeut je okrenut leđima onome na kome radi. I radi sa prstima, ne samo sa palcem. Dok u Kini već vidimo da je lociran palac i okrenut je terapeut prema osobi na stopalu radi. Činjenica je da se radilo isto tako o energetskom pristupu. Zašto? Zato što u to drevna vremena kasnije dr. Fitzgerald u Americi razvio teoriju refleksa kao medija preko kojeg se utječe preko receptora živčanog sustava, perifernih živčanih ogranaka prema organima. Dakle, to je negdje 19. stoljeća kad je on otkrio ili ponovo pomladio refleksoterapiju, no u tim drevnim civilizacijama govorilo se o energetskom pristupu. Naime, doslovno ako tragamo po zapisu i po kineskim meridijanima, vidjet ćemo da esencijalna energija polazi ili počinje sa točkom, prvom točkom meridijana bubrega koji je točno negdje u gornjem dijelu stopala tabana. I to je takozvana esencijalna energija ili energija koja je kreirala naše organe, bar tako su prije anatomije percipirali Kinezi ljudsko tijelo sa jako uspješnim metodama bazirana na toj percepciji. Intervencija refleksoterapeuta je poprilično jednostavan na prvi pogled, za razliku od shiatsu gdje vidimo atraktivne pokrete, dakle, koje se u sinhronizaciji sa disanjem intervenira na cijelo tijelo i sklopove tjelesne. Ovdje je zaista mala površina, no efikasnost i djelotvornost je zapanjujuća. Dakle, negdje 86. godine ja sam izdao knjigu Masažom stopala do zdravlja, refleksoterapija. Knjiga je bila bestseller u to doba i dan danas ljudi traže, kopiraju tu knjigu. Ono što je mene zapanjilo, ja sam nadobudno stavio jednu dopisnicu zamolivši sve one koji budu radili na svom stopalu da se jave sa svojim rezultatima. Mislio sam, eto, možda će poneko se... 5-6 stotine. Dakle, nevjerojatne reakcije. Ljudi su zaista sa entuzijazmom radili na stopalu. Sa lijepim, jako lijepim rezultatima. Dakle, možete nam dati neki primjer, recimo, iz prakse nečije, vaše, bilo čije, u kojoj mjeri, recimo, može biti
tim bolje, čim drastičniji primjer. Pa gotovo apsurdno. Uh-huh. Dakle, jedan primjer iz obiteljskog mog života, dakle, moja draga kćerkica imala je tada četiri godine. Našli smo se u Americi u jednom hotelu i nakon iskustva u bazenu gdje smo bili na proputovanju kroz središnji dio Amerike, ona je imala tipičnu upalu uha. Dakle, u Americi hotel je tražio da moramo pozvati liječnika radi zakona i tako dalje. No, ja sam uhvatio stopalo i počeo raditi na točci koju sam detektirao, nešto malo niže od zone bubrega. To je točka uha, tako, znači? Da, ne, to je baš, jer bubrezi kontroliraju uho. Da, u kineskoj medicini se tako gleda. Ali isto tako na zoni ušiju koja se nalazi ispod prstiju, naišao sam, dakle, detekcijom, naišao sam na jednu kontrakciju, napetost, koju treba otpustiti, ali isto tako nakupine kao malo zrnevlje pjeska ispod kože. To mi je bilo dovoljno, znak da tu trebamo obratiti pažnju, radio sam na tim zonama. U međuvremenu dolazi liječnik koji je porijeklom Rumun i naravno oduševljeno što je nas zatekao, ispričao su svoju životnu priču, pogledao uho i rekao ovo je tipična upala, možda će trebati završiti u bolnici, ali dat ćemo vam antibiotike. Naravno dao je naše antibiotike, Sumamed, ali pod drugim nazivom. Mi smo rekli hvala, ali, da, i tako dalje. I on je napustio, forma je bila zadovoljena. Dora je u međuvremenu zaspala, dakle od bolova, ona je plakala normalno, ona je zaspala, liječnik je otišao, ona je spavala mirno do jutra, ujutro kao da se ništa nije desilo. Tipično u tom, ako smo tada podržavali šok ili strah, traumu koja se desila tom prigodom, dakle ona je zaista osjećala bol, mislim da bi imali probleme, morali bi završiti u bolnici. Na ovaj način je došlo do intervencije unutar cijelog sustava, došlo je do poticanja homeostatske reakcije u tijelu, dakle sustava samoregulacije, i zaista ne samo simptomi, nego svi evidentni znakovi upale su već sutradan bili riješeni. Gotovo nevjerojatno. No, moram reći, to može zafanjiti naravno sve specijaliste koji se bave uho, grlom i nosom i reći to nije tako. No, ja ne mogu govoriti protiv svoje savjesti, svijesti iz onoga što se realno desilo. Dakle, uz sve moguće svjedoke koji su bili s nama na putu. Stvarno, to je moguće. Dakle, u ovih nekih 20 i nešto godina, možda i više godina, bilo je nevjerojatnih primjera. Ja mislim da svaki terapeut, pa i vi, isto tako, vjerojatno imate nevjerojatne rezultate upravo gotovo u apsurdnim situacijama. Da citiramo jednu poznatu osobu, bit ćete mi svjedoci. Da. Za razliku od oška kljuckanja po tabarima ugodnog, kod vas se ne kaže da uzalud moramo nekog slomiti. Sve traje vrlo kratko i ono što se obećaje, to je bol. Bol se obećaje. Pa gledajte, upravo, i bol se dobiva. Tako je. Upravo ono što smo prije razdijelili, kiropraksu i hiropraktiku. U hiropraktici osteopati pacijentka dolazi zbog boli. Vi ne možete filozofirati, misliti, htjeti ili bilo šta drugo. Onog momenta kad on dolazi, pogledate njegove rengenske slike, jer u mojoj struci ja to moram pogledati, zbog pacijenta, zbog sebe i zbog svega ostalog što bi moglo doći ili šta ne mora doći. Onog momenta ga polegnete, odradite mjesto gdje osjeća bol i rješavate tog momenta uzrok njegovog problema. Znači, nikada se ne bavimo posljedicama. Radimo uvijek na uzroku, bez obzira da li to bio veliki zglob, mali zglobovi. Ponekad činimo i ono da kad je blokada protoka energije prejaka, oslobađamo je ili je pojačavamo ili je smanjujemo. Znači, djelujemo automatski na spinalni, periferni i centralni živčani sistem koji odrađuje kompletnu bazu tog dijela bola. Znači, vi kad dolazite k meni zbog lumbosakralnih tegoba, zbog hernije, zbog protruzije ili bilo čega drugoga, ja moram odraditi svih 30 kralježaka na vama. Svaki veliki mali zglob. Osloboditi bilo kakav protok. Znači, osloboditi vaš kompjuter u odnosu na vaš stroj, a stroj je vaša kralježnica, koji će maksimalnim protokom uposliti protočnost funkcije živaca, a nakon toga i vezivnog tkiva, i ligamenata, i mišića, da bi vi funkcionirali. U protivnom, može se desiti kod nestručnog rada da dođe do neuralgije mišića, a onda je već to problem teških i dugotrajnih terapija koje ne bi bile nikom
Ali ovo inače sve traje po... Pa gledajte, ne uvijek, se reći, ne, po par uvijek, ne uvijek, vi ste to doživjeli, to traje kratko. Znači, pričamo o mehaničkim problemima, znači pričamo čisto o klasičnim mehaničkim problemima koje možete riješiti ili mehanički ili operirati. Znači, nema puno filozofije. Nakon toga, kad ste oslobodili pacijenta njegovog bola, zamislite, odete zubaru i zubar vam mjesec dana zub vadi. Mislim, nema logike. Znači, istog momenta ga odrađujete i onda ide onaj vid, što gospodin Pejić priča čitao vrijeme, onda uposti svoj organizam. Što vježbom, što ishranom, što masažom, što refleksologijom i svim ostalim stvarima. Ali dok mehaniku ne riješite, ništa ne može kvalitetno funkcionirati. Da bi se nadovezao na gospodina Pejića, na njegovu priču, doživio sam priču kada su preko kose, preko glave, iznad uha, jednim istezanjem riješili dijete upale grla. Interesantno, vidio sam svojim očima, prekrasno. Eto, mada je rođen na zagrebačkom Trnju, gospodin Bolkovac živi u Rijeci, ali mada živi u Rijeci, četvrtinu svakog mjeseca opet provodi u Zagrebu, pa smo ga na to i pričekali u jednoj dogovorenoj zasjedi. Matice Nogača. Osteopatija je manualni dijagnostički i terapijski postupak koji se primjenjuje za liječenje određenih oboljenja. U osnovi djeluje na kralježnicu i živce, poboljšava cirkulaciju krvi i limfe, te uspostavlja ravnotežu u organizmu. Evo, to je jedan od lakših tretmana osteopata i hiropraktičara. Znači, tu ima sijest tehnika, 1800 tehnika koje možemo odraditi, ti si zdrav, prema tome nismo egzibicije radili na tebi, kod bolesnih ljudi to radimo drugačije. Saša je inteligentni i veseli dječak. Nakon rođenja dijagnosticirana mu je cerebralna paraliza, meningitis i hidrocefalus. Prognoze liječnika bile su prilično pesimistične. Kod doktora Bolkovca dolazi već 5 godina. Čuj, Saško, šta se dešava kad dođeš? Šta ja najviše gledam kod tebe? Najviše gledaš glavu, vrati. Dobro. Kako hodaš. I šta se dešava kako hodaš? Šta stalno vičem? Kako to hodaš i onda ti ja moram to pokazati. I šta smo zadnji put rekli? Šta se s nogama dešava? Šta si mi rekao zadnji put? S nogama se ponekad me boli mišić, a to je sad prošlo. Dobro, a šta ona noga nije slušala nekoga? Šta je to bilo? Lijeva nije nekada slušala desnu i onda je sad to počelo slušati. Slušati. Da. Ali ponekad to i zaboli kad barba vijeko radi, jel da? Da, ponekad to zaboli. Da, ponekad se mi malo onako posvadimo, jel da, i velim, ajde, idemo da to napravi da bi bolje hodali. Lijepo nogi tu pusti labavo. Evo recimo Saša, bio dosta krut, ne hodeć. Sad je dečko koji funkcionira, koji hoda, koji je normalan. Radimo na zglobovima, radimo na nogicama, oslobađamo pritiske, pojačavamo cirkulaciju, je li tako, Saša? Osjetila sam veliko poboljšanje i veliki napredak i dogod bude ovako dobrih rezultata, mi ćemo kod barbe ostati. Međutim, evo, mi smo, vidite sad kako Saša izgleda, zbilja smo se aktivno s njim bavili i rezultati su tu i nastojat ćemo i dalje raditi sa Sašom što je više moguće da bi izvukli što se najviše da iz svega toga. Alberto je dječak koji doktoru Bolkovcu dolazi nešto manje od 2 godine. Uz cerebralnu paralizu dijagnosticiran mu je i sindrom West, te tetrapareza spastika. Uglavnom, mi kad smo došli ovdje kao doktor prvi put, on nije mogao ništa. Njemu su ruke bile skroz zgrčene, nije mogao niti glavu držati, ali uz vježbe još idemo normalno, vinogradska, goljak i to sve. Ali ovdje smo redoviti svaki mjesec po tjedan dana i... Da, i puno mu je pomogao, stvarno, nemam riječi. To vidite, recimo, to dijete nam je došlo sa majkom za nepunih godinu dana, malo cipan, i jednostavno... Kompletna atrofija mišića bila toliko napadna, toliko jaka, da on bio sav slomljen doslovce. Ništa se nije dešavalo, ništa to dijete nije moglo funkcionirati, a dijagnoze i sve ostalo što je bilo, bilo je toliko napadno i toliko iluzorno da ne može se reći ništa se ne može napraviti, treba pokušati napraviti. I evo vidite, nakon toliko vremena mi smo to dijete stavili u bar neku fizičku funkciju,
koja mu i poboljšava mišićnu masu i sve ostalo, i cerebralna paraliza u pitanju. Teško je govoriti o mozgu, jer ja nisam neurolog, nisam neurokirurg. Radimo mehanikom pojačavanja cirkulacije, koja do sada, u tih 30 godina koliko se radi, i kod te djece i kod odraslih je dala velike rezultate. Evo, sine, još malo pa smo gotovi, sino. Evo ga, još malo. Evo ga, Sunčića. Počeo i razumijevat malo i ruke su. To je meni bilo najbitnije. Jer je on skroz su bili zgrčeni prsti. On sad može i ruku gore. Ja znam kad smo počeli vježbat tek, najosnovnije su bile vježbe da ja dignem ruke iznad glave njemu, ovako skroz. On to uopće nije prihvaćao. To je bilo i otpora i deranja i svačega. Ali uz puno truda i volje sve se da napraviti. Osim truda i volje, potrebno je i neupitno znanje i praksa doktora Bolkovca. Kada su terapijski rezultati vidljivi kod ovako teških bolesnika, onda se tretman na oko bezopasnih oboljenja, poput išijaca ili tenis lakta, čini još vidljivijim. Pa gledajte, danas jedan od najvećih problema današnjice su te blokade lumbosakralnog dijela, išijasi i svi ostali problemi, koji nas dosadnjave upravo zbog toga što u početku treba odmah krenuti sa rješavanjem uzroka bolesti, a ne se igrati po sljedičnim stanjima. Dečko, recimo, ima jedan klasičan išijas u desnoj bazi, u desnoj regiji, bol mu se proteže od gluteusa, kroz nogu dole. Znači, šta ćemo napraviti? Učemo u sakroiliakalni zglob, stisnuti, potegnuti, ući u sam centar živca, dignuti gore, uzeti ovu nogu u stranu, gurnuti, potegnuti i to će biti to. Ovako, gledajte, koliko smo čuli već puta da ljudi pate od tog tenis lakta i svih ostalih tih problema, pola njih ne igra tenisa, lakat ih boli. Znači, dolazi do blokade živca u samom pregibu lakta. Sve je dobro dok ne dođe do epikondilitisa, upalnog procesa i svega ostalog. Rješavamo jednostavno. Uđemo u centar, povučemo, to krcne malo, okrenemo, to napravimo i lakat je gotov. Znači, nakon toga možete slobodno tenis igrati. Željka ne igra tenis, on se više kuhačom bavi. Ovo je samo jedan mali dio terapijskih tretmana koje svakodnevno izvodi dr. Bolkovac, a o uspješnosti tretmana osobno se uvjerila i naša mala snimateljska ekipa. Eto, gospodine Bolkovac, sve ste slomili, koliko god nas je tamo bilo. Spominjali ste velik broj djece, čak brojku do 80 njih, koji su godinama kod vas dolazili i sa cerebralnom paralizom i tako. Spominjali ste također da mnogi roditelji osjećaju i strah zbog toga, da nas znamo da je medicina ogroman biznis gdje se sve živo naplaćuje i što treba i što ne treba. Eto, kak se zove, oni su konačno ipak dolazili kod vas. Spominjat ćemo je to da umirovljenici, djeca ne plaćaju ništa. To je ključna stvar. Riječ je samo o tome u kojoj mjeri su oni imali opcije da im se pomogne, koliko se ovakve mehanička pomoć njima zapravo iznimka ili pravilo ili iznimka od onog što bi inače trebalo biti. Pa pazite, nema ni iznimke ni pravila. Međutim, treba biti želja, treba htjeti krenuti prema nečemu. Znači, svi ti roditelji, sva ta djeca koji su došli, to je bilo u početku jedno koje je prohodalo. Znači, ja ne govorim o pravilima da će se to desiti drugom ili trećem ili petom djetetu. Međutim, kad vi radite tu djecu zdušno, a sam imate četvero zdrave djece, onda ste još više motiviran da pomognete i onima koji to nemaju. Znači, bez obzira na te besplatne tretmane, bez obzira na sve to, ta djeca zaslužuju pomoć. Ja tvrdim da sve te sestre, svi ti liječnici gore u institucijama gdje se ta djeca vježbaju, daju maksimum od sebe i trude se pomoći toj djeci. Međutim, kad vi imate 40-50 djece u jednoj prostoriji gdje jedna fizioterapeutkinja ili dvije pokušavaju odraditi vježbe po bobatu ili po vojti, da masa roditelja ne stigne ni pratiti šta se događa, niti kako se bi to trebalo događati. Sva ta djeca gore manje više plaču, vrišću i jednostavno je teško uspostaviti jedan pravi kontakt između terapeuta i samog djeteta.
Zatim se kreće dalje. E sad, da li su ti ljudi krenuli pravim putem ili došli do mene ili do gospodina Pejića da im damo savjet ili da im damo bilo kakav motiv za zdravlje njihove djece, ili su krenuli ono krivo i nisu ništa postigli. Ja mislim da k nama kad su došli, ili terapeutima koji to profesionalno čine i rade, mislim da svako dijete ima šansu, ako već ne, zaplesati balet, bar prohodati, prošetati, progovoriti, zagrliti svoje roditelje, onim malim ručicama, i onda je to bogatstvo. Jer ja sam rekao davno prije da u hiropraktici i osteopatiji možete pričati danima i ništa ne kazat. Međutim, jednim pokretom možete napisati roman. Ključno je, koliko sam uspio shvatiti, obavezno suradnja, želja, dobra volja. Kod djece su čak i važniji roditelji. Najvažniji su roditelji. Onaj roditelj koji to shvati kao ozbiljnost, jer jeste primijetili onu svu djecu koju ste vidjeli, niko ne plače, niko ne vrišti. Iako su ljudi smatrali da se kod mene lomi, da ja sam vikao. Ma dobro, vi ste morali, tako smo se dogovorili. Ali ovoga, niko ne plaće, niko ne galami. Međutim, kad netko želi nešto postići u životu, taj će to postići. Međutim, treba krenuti. Kako i gdje se zapravo uči hiropraktika, osteopatija? Pa gledajte, to je zanat. Ja sam davne 70. godine krenuo u Stuttgartu i završio sam 74. godine, znači dobio sve svoje aktivne papire. Međutim, imao sam sreću da sam imao jednog divnog profesora, doktora, gospodina Brennera, koji je bio toliko nadobudan, zaljubljen u istočnjačke vještine i sve ono što se na istoku dešavalo, da me jednostavno gazio učeći me, jer ja sam učio i radio, znači učio sam kroz rad, da bih nakon 74. godine došao u bivšu Jugoslaviju. I onda kad smo htjeli čudo napraviti, tu kad smo htjeli oformiti neko društvo, nešto, da se bi to dešavalo, nismo učinili ništa osim mene koji sam držao seminare i tečajeve po Jugoslaviji. Danas, evo, to vidite šta se dešava, nažalost. Znači, to je akumulacija i fabrične znanja sa svih strana. Ma je, pazite, skupljate tehnike, evo, recimo od jedne klasične, da biste bili kvalitetan, morate proći sve. Znači, od masaže, manipulativnih vještina, sportske medicine, šijaca, akupresure, kiropraktike, osteopatije, čak i onih dodatnih sistema rasterećenja bazno-živčanog sistema koji se radi sasvim na jedan čudan način. Jednu masažu, Bindigeweps masažu ili masažu spojnih tkiva, gdje radite na jednom kvadratnom centimetru 10, 15, 20 minuta da biste reaktivirali ponovo tu mišićnu masu, krvotok i sve ostalo. Znači, morate učiti se, to je zanat. U toj struci nema doktora. Znači, tijelo postoje instrument na kome vješti pijanist svira. Tijelo je jedan savršeni instrument na kojem ste vi još vrhunski štimer koji to štela. I to je to. Jer kad uspostavite kontakt sa psihofizičkom bazom i mentalnim sklopom vašeg pacijenta, onda je sve lako. Prvo ga morate riješiti strah. Jeste vidjeli, dolaze ljudi stisnuti i odlaze sa osmijehom. Znači, riješite ga straha, riješite ga bola, zahvalite mu se i kažete za godinu dana vidimo se ponovno. I kad ga riješite straha, onda tek to kvrc. To je to, onda skačete po njemu. Da, gospodine, već jedan, ovako jedan moj mudar, dragi prijatelj, nešto stari i iskusni od mene, rekao mi je da se stvari po važnosti trebaju mjeriti po onom koliko bez nečega možeš. Pa eto, bez hrane se može stanoviti broj dana, bez vode se može vrlo malo dana, a bez disanja se može tek nekoliko minuta. Primijetio sam da sa mnogim brojim istočnjačkim tehnikama zapravo disanje koristi kao metoda liječenja, terapeutska metoda, nešto s osnovu čega se mogu izliječiti, ne znam, fleke po licu ili takve stvari. U čemu je štos kod tog disanja? I kako se ono radi? Nije to svakodnevno naše disanje? Da, svakako da naše adaptirano disanje je rezultat adaptiranog stresa. Dakle, mi smo na neki način reducirali svoje respiratorne sposobnosti i stvorili uvjete preživljavanja nestvarnog ili života punim plućima. Takav jedna situacija naravno dovodi nas do činjenica da unosimo premalo kisika u tijelo. Dakle, negdje kaže se da prosječno čovjek 18 puta udahne u minuti, pri tome unese negdje oko 7500 kubičnih centimetara zraka. Realno rečeno, za svu optimalnu funkciju organa je to premalo. Cilj je, dakle, kroz bilo koju od vještina, bilo jogu ili qigong ili bilo koje vještine koje dolaze sa istoka, je uvijek umanjiti broj udisaja i izdisaja, dakle, racionalizirati pneumu, dakle, mehanički dio disanja, i podići količinu unosa zraka u tijelo. Ako bi znanstvenici rekli koji je to ciljana količina, oni bi rekli da je to negdje oko 12.000 kubičnih centimetara zraka.
Naime, postoji niz istraživanja, pa tako i jedan Japanac, znanstvenik koji je napisao nekoliko knjiga o disanju, između ostalog govori o nizu tehnika disanja, kako poboljšati respiratornu aktivnost, no on je na neki način sublimirao ona znanja koja su raspršena diljem cijelog istoka i pokušao je odmaknuti se od folklora ili onih obilježja lokalnih kultura. Danas i znanost naša zapadna prihvaća činjenicu da je disanje jako važno i postoje sad i klinike gdje se uči disati. No, ja mislim da je disanje ili način disanja koji mi imamo i ova razlika među nama trojicom ovdje je zaista nešto što je odraz našeg karaktera, našeg stanja uma, naših emocija i tako dalje. A Kinezi to mjesto našeg disanja nazivaju zonom emocija. I tu oni govore da se miješa onaj esencijalni i vitalni faktor u tom gornjem dijelu i na neki način tu izražavamo sebe kroz verbalno izražavanje, ali naravno kroz krajnju emociju. Disanje utoliko može biti moćno da ako pravilno i dobro dišemo, možemo promijeniti kompletno stanje tijela, naprosto intervenirati na sličan način, evo kao gospodin Bolkovac, koristeći inteligenciju tijela, ali opet sad sa jedne druge strane, dakle ovo vidimo taktilnu komunikaciju koja je nešto intenzivnija, snažnija ili mekša, ugodnija, a iznutra isto tako možemo, pokrećući našu pneumu, utjecati na i živčani sustav, na endokrine funkcije. Možemo reći, možemo se masirati iznutra. Apsolutno. Danas ćete vidjeti masu istraživanja koje su radili Kinezi, prije svega zato što njihova tradicija je duga, pogotovo u Qigong vježbama, gdje se nevjerojatni utjecaj na bilo koje gotovo zdravstveno stanje može proizvesti. Pa ja ću sve to sjetiti jednog slučaja boravkom u Kini 80-ih godina i izučavajući tradicionalnu kinesku medicinu, posjetio sam naravno poznato mjesto Ritan Park, gdje su stotine pacijenata iz obližnje onkološke klinike dolazili svako jutro na vježbanje kod jedne gospođe koja je u svojoj obitelji sačuvala Qigong vježbe, zvala se gospođa Guo, i pojavili su se fantastični rezultati. Naime, liječnici nije bilo jasno što se to dešava sa pacijentima, zašto su oni bolje, a oni apsolutno ništa ne rade na njima. Dok nisu otkrili da oni svako jutro i svako večer izlaze u park u onim pidžamama i vježbaju. Dišu. To je naravno izazvalo interes, tako početak negdje 86. godine, 85. godine. Informacija o Qigong vještini dolazi na zapad, Amerika prednjači u tome i diljem svijeta se proširio. U kojoj mjeri gospođa Guo uspjela njima pomoći? To su bili bolesnici od raka. Uglavnom, je moguće da se neko sa ovako pojednostaviću disanjem, recimo, nekako riješio raka ili... Ne, možda sam drastično rekao. Recimo da je sigurno da može doći do poboljšanja stanja, funkcija imunog sustava, poboljšanja, dakle, pretvorbe stanica krvi u stanice tkiva, dolazi do drugačije vitaliziranja samih stanica. Mi moramo znati da mi naše stanice našim načinom življenja uglavnom gušimo. Dakle, bilo da se radi o pogrešnoj tekućini, bilo o lošim navikama, kroz duhan i tako dalje, kroz pogrešnu hranu, slično. Bolest ne dolazi slučajno. Ona dolazi kao svojevrsni rezultat intervencija koje su bilo našom osobnom voljom i željom došlo do nas ili mimo naše volje. Opomena, rekao opomena. Dakle, ali to je poruka tijela. Ovdje smo vidjeli kod manipulativnih tehnika, gospodin Bolkovac je jasno pokazao kako je moguće računati na tjelesnu inteligenciju koja utječe na moždane funkcije. Dakle, Kinezi su uvijek govorili da je tijelo pametnije. Da mozak je tek baza podataka iskustva tijela. Dakle, da intervencijom na tijelu možemo i mijenjati funkcije, moždane funkcije. No tako, isto tako se govorilo, a danas će i znanost u nekoj mjeri potvrditi, da mi možemo utjecati na staničnu inteligenciju ili stanica inteligentna. Dakle, ona ima takozvanu organsku paradigmu, ona funkcionira isto tako kao što funkcionira odnos jezgre u planeti Zemlji, sama planeta Zemlja za sebe, kao što naše tijelo ima odnos tekućina kao što je i površina planete Zemlje isto, dakle negdje oko 76%. Stanice isto tako funkcioniraju. Postoji stanična membrana koja ima svoju funkciju. Dakle, to je toliko sve sinhrono, to je takva predivan ples u kojem niko nikome ne staje na cipale, jel, u tom predivnom plesu, ali jedino mi možemo ući u sistem, napraviti asinhrone pokrete i sebe nagaziti. Stanica ta trpi, stanica kao ona baza, one naše ukupne informacije. Bilo kojim intervencijom, pogotovo disanjem, koji je autonomni fenomen, dakle koji je naš instrument, mi možemo promijeniti pH odnosa, dakle, u tijelu. Najčešće acidoza vodi ka tome da stanice mijenjaju svoju funkciju.
Dakle, promijenimo pH u respiratornom traktu, kreće tad utjecaj i promjena pH na tekućinom u tijelu prema probavi, prema krvotoku, gdje naravno čekaju bubrezi koji će odraditi taj dio posla, finalni regulaciju pH krvi. To je toliko inteligentno i pametno da sad trebamo samo unijeti još gradive elemente, bilo da se radi o kisiku koji ćemo većom količinom unijeti u naš krvotok, u krv. Kisika, zasićenost kisikom u krvi će omogućiti, to jest blokirati niz patogenih mikroorganizama koje se nalaze u krvi, koje nas mogu ugroziti, jer ti patogeni organizmi, mikroorganizmi ne mogu opstati u takvoj krvi. I dolazimo do poticanja imune reakcije, ali ono što nam je puno važnije, dolazimo do homeostatskog fenomena, dakle gdje koji se odražava finalno na stanici. Sve je moguće. Dobro, bez kisika ne možemo uzeti sad malo kisika. Sad ću ja probati uzeti, inače, tehnike. Da, može. Živjeli. Tehnike rada na tijelu ne moraju biti uvijek jako stare, drevne, da se s njih moraju skidati slovi prašine. Izvjesni je Jeff Romanovski smislio je vlastitu vrlo učinkovitu metodu koja se zove, pogađate, Romanovski. Pretpostavkom da su sva vanjska iskustva pohranjena u kori velikoga mozga, te se putem živčanog sustava te informacije prenose na tjelesnu razinu, koristi se metoda ozdravljenja Amerikanca Jeffa Romanovskog. Um se koristi stečenim uvjerenjima i navikama kako bi se obranio od vanjskih utjecaja na koje ljudi zato različito reagiraju. Postoje četiri načina na koja možemo, na koja obično ljudi reagiraju kada se dešava taj vanjski podražaj koji je neugodan. A to je agresija, povlačenje u sebe, pokušavaju kontrolirati situaciju ili pokušavaju popraviti situaciju. Zdrava osoba će reagirati na podražaj na način da će na različite podražaje različito reagirati. Problemi nastaju kada se mi fiksiramo u određenom načinu reagiranja na vanjsku situaciju, dakle na taj vanjski podražaj. Romanovski metodama pomaže kod raznih fizičkih tegoba, vodeći se tezom da su mišići vanjska manifestacija unutarnjih emotivnih stanja. Dvije stvari se dešavaju kada smo izloženi negativnim iskustvima, neugodnim iskustvima, a to je da se mišići ili ukoče ili nastaje amnezija. I Romanovskim metodom mi zapravo potičemo, opuštamo mišiće kod koje je došlo do kontrakcije, dakle gdje je došlo do nakupine te negativne energije, ili tamo gdje je došlo do, gdje je nastala amnezija, tu se ti mišići se podražuju, dakle ponovo se osvještavaju da uopće postoje. Terapeut također pomaže osobama u teškim emocionalnim stanjima, a prva se dijagnoza postavlja već pri ulasku na tretman. Nakon uočene konstitucije, pozornost se usmjerava na jedno od najvažnijih komponenti očuvanja zdravlja, disanje. Postoje četiri osnovna tipa, konstitucijona tipa koja oslikavaju psihofizičko emocionalna stanja svih nas. To je kruti tip, stegnuti tip, kolabirani tip i napuhnuti tip. Kruti tip, na primjer, ima problema sa izdahom. Dakle, on će zadržavati dah, udahnut će, ali izdah će biti spriječen. Kolabirani tip neće uopće disati. To su oni ljudi koji vidite koji su bez energije potpuno. Zatim, napuhnuti tip, to su ljudi koji su skloni debljanju. Oni će udisati i izdisati, međutim, to će biti otežano. To su obično ljudi koji dišu na glas. Dakle, ne mogu tiho disati, nego se čuje disanje. I stegnuti tip ima problema sa udahom. Različiti dijelovi tijela su također povezani sa različitim emocijama, dakle odgovorni su za različite emocije. Tako je stražnja strana vrata odgovorna za stražnja strana vrata je odgovorna za fleksibilnost i bokovi. Ramena su područje odgovornosti. Područje prsnog koša, to je područje vlastite vrijednosti i osjećaja. Područje abdomena je odgovorno za, i gornjih dijela natkoljenica odgovorno je za osjećaj sigurnosti u životu i odnosi s autoritetima. Potkoljenice, podrška u životu, unutarnja strana bedara, ranjivost. Na tretmanu se obrnutim putem izbacuju energetske i emocionalne blokade, pa se, na primjer, disanjem izbacuju strahovi uz pomoć točno odmjerenog pritiska na dijelu tijela koje predstavlja problematično područje života čovjeka. Nakon tretmana osoba se obično osjeća opušteno, može percepcija nje same, dakle ona mijenja percepciju same sebe i okoline. I na taj način dobiva šansu da njena reakcija bude
kvalitetnija i drugačija. Za potpuno zdravlje jako je bitna povezanost uma i tijela. Dakle, isto tako nakon tretmana osoba se osjeća puno povezanija i sa samom sobom i sa okolinom. Drugim riječima, utopijski. Evo, gospodine Bolkovac, malo smo mazohički raspoloženi, pa se možemo opet vratiti na bol. Naime, rekli ste da nema manipulativnih vještina bez boli. One su sve na neki način agresivne, no, kao što ste rekli, zato postoji natpis na zidu, boljet će, ali bit će kratko. Spomenuli ste prije jednu pola sata da u Americi, recimo, je najuspješniji onaj koji u potpunosti izbjegne bol. O čemu sad u stvari tu pa radi? Gledajte, kako je za... Amerika je čudna. U Americi ja kad bi radio, a radio sam, u Australiji, prošao sam kroz Ameriku, nisam živio tamo, ali sam prošao, naučio sam nešto. U Americi kad bi ja radio, ja bi morao napisati jednu veliku tablu na zidu, vi ćete kod mene doživjeti bol. I ne ide ono i neće vas posle više boljeti, nego onaj ko se odluči mora će tu bol i doživjeti, ali će mu biti dobro. O čemu se radi? Radi se upravo o tome što su Amerikanci tu kajropraksu ili kiropraksu napravili na svoj način. Kod njih apsolutno ništa ne boli, osim novčanika. To je zemlja za mene. Osim novčanika i džepa. Uh-huh. Jer vi uzmite na primjer da morate čekati, na pamet govorim, slikanje 2 mjeseca. CT 2 mjeseca, terapiju fizikalnu 3 mjeseca, znači to prođe jedno godinu dana dok dođete na red i odete kiropraktoru ili odete kiropraktičaru ili bilo kome i on veli vas neće ništa boliti, ali ja ću vas raditi 30 dana. Prvo košta, drugo vas boli, a došli ste riješiti bol. Prema tome, kiropraktika i osteopatija na oko je agresivna, međutim, nema nikakvih mogućnosti da se bilo šta desi. Evo, u 30 i nekoliko godina se nije nikada desilo. Bol mora biti prisutan, jer čovjek jednostavno ne može doživjeti rasterećenje ako mu ne nanesete novu bol. Lijepo su Kinezi rekli, kad čovjeka desna ruka boli, slomi mu lijevu i neće ga boljeti ništa. Međutim, to kod nas nema. Znači, bilo kakvo rasterećenje na koštano-hrskavičnim ili koštano-mišićnim segmentima mora biti bolna, jer u protivnom nećete moći otkloniti onu blokadu živca, bilo kakvu neuralgiju, pomak segmenta, subluksaciju ili bilo šta drugo, ako ne nanesete pacijentu bol i to ne odradite mehanički. Znači, sve šta se dešava, dešava se u boli, odlazite s osmijehom, bez bola. Krasno. To je to. Gospodine Peću, spomenuli ste prije nekoliko dana u našem razgovoru izraz senzomotorna amnezija. Koliko sam shvatio, opet se tiče toga da jednostavno zaboravimo na neke dijelove tijela, pa oni recimo odumru, ili sam nešto pogrešno shvatio? Pa, postoji prvo iskustvo, to je senzorno-motorna trauma. Jel? Dakle, mi jesmo izloženi mnogim traumama. Naše držanje tijela govori o tome gdje su otprilike ili čak koje je porijeklo traume koje smo bili izloženi. Naravno, već spomenuta Romanovski terapija je jedna od sjajnih terapija kojima se oslobađa količina traume nakupljene u mišićnoj strukturi najčešće preko receptora živčanog sustava i tako dalje. Isto tako bolna terapija, no svi oni koji su prošli Romanovski terapiju svjedoče da to je nekakva drugačija bol. Dakle, to nije tipična bol koja boli pa vi urlate, nego je bol koja je čak u nekoj mjeri i ugodna, gotovo sadomazohistički fenomen. No, činjenica je da pri takvoj terapiji dolazi do oslobađanja jedne velike količine traume, pri čemu ljudi često izražavaju to bilo trzajem tijela, bilo izmisle nekakav jezik, naprosto počnu verbalizirati svoju traumu i govore nekim neobičnim jezikom. Stanje se smiruje nakon tretmana. No, težnja ideja bilo kojeg sustava jeste da nastane ravnoteža u tijelu. Fenomen ravnoteže u tijelu nije statična ravnoteža, nego dinamična ravnoteža koja nas uvijek vodi malo prema disbalansu, ali vještina je vraćanje u tu nekakvu, recimo, optimalnu ravnotežu. Problem nastaje i dublji problem kad nastaje senzorno-motorna amnezija, gdje naša tjelesna inteligencija uopće zaboravlja na pokušaj da korigira problem, jel? Koji mi na svu sreću imamo niz iskustava korekcije, autokorekcije. Što to praksi znači? Možete nam neki primjer senzorno-motorne amnezije da bi uopće bilo jasno? Bilo koja disfunkcija, ako vi niste neurolozi bi rekli, dakle, problem ako ne možete dohvatiti nos, jel? Dakle, negdje postoji blokada, adaptiran stres koji je izdvojio jedan živčani sustav, mišićnu reakciju, potpuno je stavio u jedan kontekst pasivnosti. Cilj je, bilo kojom metodom, da vi vratite ponovo u aktivnu protočnost tog segmenta tijela i vratite normalnu funkciju.
mi imamo spontane takve sustave, na susreću da ih imamo, zato i preživimo niz trauma. Klasična pareza, da. Da, ili pareza i tako dalje. No, postoje naravno i naša osobna briga da određenom tjelovježbom, recimo ako sjedimo jako puno pred kompjutorom, ali naravno da će doći do senzorno-motorne traume, naravno da će s vremenom kroz godine doći do amnezije. Ja? Pa ćemo se ali, gospodin Bolkovac. Da, ali onda idemo korigirati i popravljati. No isto tako pitanje je održavanja. Dakle, mi moramo aktivirati svoje tijelo, održavati svoju mišićnu masu, dakle, raditi vježbe određene i postoji niz sjajnih vježbi. Između ostalog, najpopularnija u zadnje vrijeme je pilates vježbe, koje su fenomenalno razrađen sistem upravo koji negira senzorno-motornu amneziju, vraća ponovo kralježnicu u jedno optimalno stanje ravnotežu, jača mišićnu strukturu, dakle tonira cijelo tijelo i čini nas spremnim za svakodnevicu. Njegovo iskustvo pilatesa je bilo, dakle kad je došao u New York, pobjegavši iz Njemačke, on je uspostavio svoj studio, prvo je trenirao boksače, da bi onda krenuo sa plesačima, jer su plesači imali najveći broj trauma i problema, pogotovo klasični balet, jer je on poprilično neprirodan, dakle idete na, na vrškove prsti, dolazilo je do ozljeda. Jedini način da se riješi taj problem, tad nije bilo gospodina Bolkovca, ali je bilo, dakle, bio je pilates koji je rekao, ok, vratimo se bazičnom pokretu. Zamislite, baletani su mogli raditi fenomenalne skokove, genijalne pokrete, ali su zaboravili osnovne pokrete. One koji su umjereni, koji su u granici sustava ravnoteže. I on ih je vraćao na bazične vježbe. Hodanje, koje, da, kretanje, da, sinhronizacija, da, gotovo bazično, ja. I rekonstruirao njihovu sposobnost senzorno-motorne kontrole. I to je fenomenalne rezultate napravio, to je onda i učinilo danas popularnim pilates, zato što većina populacije, sve više sjedeća i ležeća populacija, dolazi do senzorno-motornih amnezija i pilates postaje popularan, jer je to potreba. Dobro, eto, kako 2000 godina staviti u 4 minute? To je bio problem pred kojim se našla Zrinka Bertović, pokušala je 500 godina po minuti, uglavnom nije problem riješila, ali 4 minute su ipak tu. Kinezi su uvijek bili praktičan narod, što dokazuje i način na koji su dvije svoje najveće duhovne škole, taoizam i budizam, spojili u jedno. Naime, iz oba su pravca uzeli korisne vježbe, koje su počeli upotrebljavati u svakodnevnom životu i tako je nastao Qigong, ovladavanje energijom kroz pokret. Pokretom otvaramo tijelo, otvaramo um, dakle otvaramo, općenito otvaramo, pospješujemo protok energije kroz tijelo. Dakle, pojačavamo taj tok energije u tijelu samim pokretom. Postoje specifični pokreti, dakle, mi možemo specifično ciljano djelovati na pojedine organe. Uglavnom, uvijek djelujemo na cjelokupno. I težimo da doživljavamo tijelo kao cjelovito, kao jedno. U kineskom jeziku qi označava vitalnu energiju koju neki nazivaju i dah, dok kung znači rad, što nas dovodi do rada s energijom, gdje je osnovni cilj opuštanje i smirenost. Iako tako ne djeluje početnicima, kojima rad na nekim vježbama iziskuje itekakve napore. Naprimjer, osnovni stojeći qigong položaj. 40 minuta nam je garancija da će se tijelo otvoriti potpuno. Dakle, kao da smo se zagrijavali pola sata. Svi zglobovi se otvaraju, energija slobodno protiče od zemlje prema gore, od ozgo prema dole. Struk je taj koji je izvor svih stavova. Dakle, svaki pokret počinje u struku. Korijeni, dakle, energija je u stopalima. Ono što pokreće su noge. Ono što, dakle, stabilizira se qi i energija u tantijenu, odnosno u ovom području trbuha, donjih dijela trbuha. To tako zvano more energije ili jezero energije. Dok ruke manifestiraju energiju i prst. U Qigongu se ističe da um vodi pokret, koji pak pokreće tijelo, koje tad pokreće energiju, koja prolazeći kroz tijelo, dovodi tijelo u bolje funkcionalno stanje, što se odražava na čovjekove mentalne sposobnosti i emocije. Tako uz pomoć vježbi možete sačuvati zdravlje. Recimo ovako, da je zdravlje odsutnost blokada u tijelu i mentalnih i fizičkih, i da je bolest se javlja kada ne postoji nesmetani protok energije kroz tijelo. Dakle,
Ono što mi radimo u prevenciji je da se ne razbolimo, svakodnevno redovito vježbamo i pokret nam je sredstvo. Dakle, pokretujemo i energetske i mentalne blokade. Ali postoje vježbe i za ljude koji dolaze tek kad se razbole. To su sistemi kao six healing sounds ili šest iscjeljućih zvukova, gdje se zvuk koristi sa pokretom, tako da se pojača tok energije u tijelu za šest glavnih organa. Sljedeća vježba, recimo 8 brokata, 5000 godina sustav i sistem čikung vježbi, gdje se 8 vježbi podjednako za svaki organ ima pozitivni utjecaj, svaka vježba. Dakle, postoji niz vježbi koje možemo primijeniti i koje mogu nam koristiti u prevenciji i u samom, recimo, pospješiti liječenje o pojedini bolesti. Ja sam našao u knjigama, recimo, koje sam prevodio, otajući ću ono posebno o čikungu, niz primjera u Kini, dakle, to je na tisuće ljudi koji su se izliječili samo pokretom, čak bez medikamenata. Osim u zdravstvene svrhe, pokreti iz forme mogu se primjenjivati u radu s oružjem. U samoobrani, ali i u neutraliziranju sile. Premda po silnim mogućnostima koje nudi zvuči kao nedostižno dostignuće znanstvene fantastike, te o ozbiljnoj drevnoj kineskoj vještini, koju na sreću od sada možete naučiti i u svome susjedstvu. Evo, gospodine Pečuh, par minuta za kraj, čuli smo drevna kineska vještina. Ja sam uvijek imao predodžbu da su nekad davno Kinezi znali sve, pa onda par tisuća godina nije bilo ničeg, pa sad smo mi kao sve naučili ili se može naučiti, a s druge strane spomenuli ste da se dalje rade i unutar čikonga istraživanja, da stvari zapravo su daleko od toga, da su zatvoreni sustave kojima se više nema što raditi. Kako se to danas istraže, što se uopće zbiva i gdje je nastala ta rupa od prije par tisuća godina do danas? Postoji dva moguća pogleda, to je emotivno-sentimentalni, gdje ćemo reći ono što je drevno, ono je najbolje, no tad zaboravljamo činjenicu da se svijet mijenja. Naš okoliš u kome živimo, način življenja i tako dalje. To nas poziva da ponovo promislimo drevne vještine i zaista se mijenjaju. Ako vidimo u drevnoj kineskom iskustvu, svaka obitelj je imala svoju čikong vježbu, gotovo. Ja sjećam se 86. godine kad je popularnost čikonga bila, ja sam tad kroz Ured za znanost i tehnologiju u Kini radio istraživanja po diljem Kine i imao sam negdje pred sobom cilj da obiđem negdje oko 600 učitelja, dakle 600 zvaničnih registriranih stilova. To je bilo nemoguće izvesti tad u Kini zbog transporta i putovanja, ali imao sam ideju. Naravno, ideja se svela na stotinjak možda. Ono što je činjenica da oni međusobno na jednom kongresu koji je trebao biti međunarodni, jedino smo mi bili, jedan Japanac i ja, bili smo jedini stranci. Dakle, tamo se raspravljalo i svađali. Učitelji su se ili instruktori, pa i liječnici, i znanstvenici svađali koji je sistem bolji, zašto i tako dalje. No činjenica je da ne možemo naći univerzalni sistem za sve ljude. Stoga ono što je inteligentno, a to je da svako podneblje, svaki dio mare mikrokulture ima svoj sistem i on odgovara otprilike tome podneblju. Tako ćemo vidjeti joga u Indiji, ona je nešto asane, ona je nešto pasivnija u Indiji, kako idemo prema sjeveru vidjet ćemo da je dinamičnija. U Kini te vježbe dobijaju ovu formu kao što je Tai Chi Chuan, kao što je Jasminko prikazao u ovom prilogu, ili Qigong, razni stilovi Qigonga. Danas čovjek, dolazimo na zapad, vidjet ćemo da drugačije živi, užurbano, pod većom dozom stresa i moramo modificirati te vježbe. Isto tako pristupamo tim vježbama sa jednom drugačijom pameću, drugačijim uvidom, ne samo energetski pojmovi, nego isto i mehanika, fiziologija nam je, anatomija puno poznatija. Dakle, mi sad imamo otvorena nova vrata, nove veće mogućnosti. Ono što moramo biti zahvalni Kini, Indiji, ukazati duboko poštivanje, naučiti sve ono što je tradicionalno, a isto tako biti spremni i sposobni to transformirati, prilagođavati modernom čovjeku. Što je učinio i Joseph Pilates i masu onih koji su bili inspirirani tim drevnim vještinama. Naravno, imamo i konzervatorsko nekako obavezujuće ulogu, to je da sačuvamo one izvorne vježbe i mislim da bez obzira bilo koje dobi ovakove vježbe, qigong vježbe, pa i poneke vrste joge,
možemo raditi bez ikakvog straha da se radi o ideološkoj ili religijskoj indoktrinaciji, radi se zaista o jednom inteligentnom sustavu koji pomaže modernom čovjeku. Ako ne samo prevencije, nego i da se i izliječi od postojećih problema, što je... Naravno. Pa gledajte sad, izliječiti se, to je isto pitanje. Znači, u početku zaliječiti, educirati čovjeka za sve ovo što je gospodin Pejić rekao. Premala je edukacija za sve te ljude. Ljudi kreću na pamet. Priča se o jogi, priča se o pilatesu, priča se o bilo kakvim rekreacijama. Ljudi kreću na pamet. Treba ih educirati zbog čega, zašto. I onda će to zdravlje biti kvalitetnije. Jer nije jednostavno nepripremljen otići kod nekvalitetnog učitelja, kod nekvalitetnog rekreatora i odraditi zahtjevne vježbe i doma doći bez stretchinga, bez ičega, supalo mišića, gubiti volju i sutra doći k liječniku po tabletu, injekciju ili bilo šta drugo. Znači u startu, sve te ljude, svi smo mi pomalo zdravi i pomalo u sebi bolesni. Ja bih rekao, u početku, uz razgovor, edukaciju, ne samo o vježbi, ne samo o ishrani, o životu, o kretanju, o bilo čemu, treba educirati ljude. Pa mi smo malo nazad. Mi prvo ne možemo educirati našeg liječnika opće prakse da nas pošalje specijalisti. Mi ga ne možemo educirati da on to čini ili se boji izdati uputnicu da pacijent ne bi, ne znam, stradao ili on stradao zbog bilo čega. Šta se onda dešava? Čovjek postaje psihofizički bolestan. Kad ga načmete u psihi, postaje mehanički bolesnik, postaje ovisnik o tableti, postaje ovisnik o terapeutu. Ajmo mi to odraditi na način kao što gospodin Pejić kaže. Ajmo ih educirati, ajmo ih poslati na vježbu, ako je to moguće. Ja što god da pitam, uvijek mi pošalju u školu. Da, više, da. Evo, sve ste čuli, nema se sad tu puno šta za dodat. Pa ne bih duljio. Hvala Vijeki, hvala Zlatku. Za kraj mogu samo poručiti da nam živi rad na tijelu. Čuvajte se i laku noć.